Idu predsjednički izbor, jeste li razmišljali možda kome ćete dati svoj glas i zašto? Da. Kolindić. Zašto? Pa valjda će nešto raditi. Ja se nadam. Kolindi jer pokazala se dobra i ne vidim nikoga bolje na političkoj sceni od nje. Pa još se nisam odlučio, nisam razmotrio niti program, niti opcije koje nude, tako da još ima vremena. Razmišljao sam, ali mislim da još to nije dovoljno medijski eksponirano da bi mogao još odlučiti. Čekam još neke debate u vezi toga. Pa odlučio sam kome neću dati moj glas, ali to je moja osobna odluka. Pa da, jesam razmišljao sam za koga ću glasati, a sad ne mogu otkriti za koga ću, ali iziću na izbore. A ne hoćete? Ovima sad sigurno neću, a dalje ne znam. A, zna se. S tim sam sve vam rekao. Moj glas ću dati Zoranu Milanoviću zato što uvijek zastupam socijaldemokraciju, dobrobit u ljudskom pogledu i da nam se ne događaju neke stvari vezano za tu nesretnu privatizaciju, da još i danas osjećamo posljedice sve ukupno te situacije, da posle gotovo 30 godina od rata, da nam mladi odlaze vanka, umjesto ta pamet koju stvaraju u ovoj prelijepoj zemlji, da je koristimo ovdje, koriste neki u Irskoj, koriste po evropskim zemljama.